Nakon što su svjedočili svakodnevnim odvođenjima i ubijanjima drugih zatvorenika, njih 48. od 25. listopada 1945. pokušalo je pobjeći iz osječkog tada vojnog zatvora. Rafalnom paljbom i bombama njihov je san o slobodi zaustavljen u krvi. Nakon toga oni su odveženi na prikriveno grobište u šumi Breza kod Poganovaca. To je grobište koje smo mi s našim tim istraživanjima otprilike locirali i možda jednog dana kad dođe na red, eto ti ljudi će biti iskopani. Ovaj slučaj ubijanja bez presuda nakon Drugog svjetskog rata u komunističkoj Jugoslaviji bio je često, o čemu govore brojni dokumenti i znanstveni radovi. Možemo naići na dokumente gdje piše: one što ste jučer ubili, presude napišite sutra. Tako da i ovi ljudi vjerojatno su na kraju dobili presude, iako su oni ubijeni još u to vrijeme istraga. Ti ljudi koji su ubijani, mi smo to gledali, to su uglavnom bili ljudi, seljaci koje neko prokazao zbog nečega. Oni, to su ljudi za koje ne možemo reći da su išta ružno napravili u Drugom svjetskom ratu. Evo, možemo navesti slučaj Stanka Tordinca koji je radio u Borovu selu. Njegova optužba je bila da je on kriv zato što je proizvodio cipele koje je koristila takozvana neprijateljska vojska. Presude su banalne, ističe Šola i kaže kako bi sve trebale odlukom Sabora biti poništene. Neke obitelji su tražile obnovu procesa, negdje 50% je uvaženo, 50% nije. Dok imamo slučaj Draže Mihajlovića u Beogradu, sad kad su digli spomenik, njegova presuda je poništena. Ali ja sam čitao, u Srbiji oni kažu oni ne priznaju ni jednu komunističku presudu. Znači, kogod donese zahtjev za poništenje komunističke presude, to bude usvojeno. U Hrvatskoj nije tako. Kod nas se to ispituje i 50% se uvaže, 50% ne uvaže. Obilježavanje podupro i grad Osijek, čiji zaslanik Jurica Tolj kazao kako su i ove žrtve kao i brojne od 7. stoljeća samo željele slobodnu i neovisnu Hrvatsku.